Pa evo, počela sam sa temama znanosti i obrazovanja, kao stranka Centar i liberalna stranka. Poznato je da je smatramo da je znanost i obrazovanje zaista temelj svakog modernog društva. Inzistirat ćemo na, evo i počeli smo sa provjerom vjerodostojnosti i integriteta visokih dužnosnika. Smatramo da je to jedna vrlo važna tema za koju ne treba je olako shvatiti. Druge teme koje nas zanimaju, kao i do sada, olakšavanje rada poduzetnicima, da mogu stvarati nove vrijednosti, smanjivanje bilo kakvih parafiskalnih nameta i bilo kakvih otežavanja njihovog posla. I kao što sam rekla, znanost i obrazovanje kao temelj društva, teritorijalni preustroj, dakle smanjivanje administracije i veća važnost, ja bih rekla, i velikih gradova, da konačno veliki gradovi mogu upravljati svojim teritorijom. Znanost i obrazovanje, znači li to da ste se bavili temom diplome ministra Dabre, je li tu od onog zbunjenog odgovora i diplome stranika nešto što bi moglo imati malo učinjenje? Da. Pa evo, malo prije sam se u Saboru obratila zapravo i rektoru univerziteta u Travniku koji je najavio tužbu, jeli, protiv mene. Ja bih rekla, ovo je onaj klasičan slučaj, ubijte glasnicu, jeli, koja govori o problemima, nemojte riješiti problem. Ja vjerujem da je i rektoru stalo do važnosti i integriteta i vjerodostojnosti i da i on isto tako smatra da su znanost i obrazovanje temelji svakog modernog društva i da bilo kakva sumnja u kvalitetu bilo koje diplome, pogotovo visokih dužnosnika, ne samo njih, ali pogotovo njih, je zapravo u interesu javnosti da se svaka takva sumnja razriješi i u interesu i integriteta i reputacije i njegovog univerziteta. Dakle, nisam dovodila u pitanje integritet, nego sam dovodila u pitanje, zaista kao i svi građani, čini mi se, dovode u pitanje vjerodostojnost diplome gospodina Dabre, ministara poljoprivrede, obzirom da je na upit medija prije nekog vremena bio vrlo neuvjerljiv u odgovorima, dakle, gdje je studirao, na koji način je stekao diplomu, je li studirao 3 ili 5 godina, javnost ima dojam da sam ne zna koliko dugo je studirao. Zbog toga, jeli, smo postavili pitanje, ali ne samo zbog toga, prošle godine je u Bosni i Hercegovini bila policijska akcija Klaster koja je razotkrila niz nezakonitih radnji upravo u izdavanju i krivotvorenju diploma na više sveučilišta, univerziteta, među njima i Univerzitet u Travniku. Dakle, riječi glavnog državnog odvjetnika Bosne i Hercegovine su doslovno da je poznato da u Bosni i Hercegovini diplomu možete kupiti na benzinskoj postaji. Dakle, to su njegove riječi koje sam samo prenijela. Dakle, u interesu je javnosti, u interesu je i Univerziteta u Travniku i svih ostalih univerziteta da obrane na neki način svoju reputaciju. Ako ima ičega sumnjivoga u diplomi ministra poljoprivrede, da se to razriješi, da javnost bude uvjerena da diploma nije samo jedan običan papir kojega možete steći na benzinskoj postaji. Dakle, za svaku diplomu se, ako je, dakle, želimo li živjeti u zemlji znanja ili varanja, diploma se stječe teškim radom, trudom i svojim znanjem i zalaganjem. Dakle, nije ovdje stvar, čak ne dovodim ni u pitanje je li gospodin Dabro, ne znam, kineziolog može biti na čelu Ministarstva poljoprivrede, ni to ne dovodim u pitanje, nego kako je njegova diploma stečena. Obzirom da je sam vrlo neuvjerljiv u odgovorima na ta pitanja. Dakle, mene kad pitate šta sam završila, pa ja se ne mislim 2, 4, 5, 8, 6 godina, ne, ja sam diplomirani inženjer elektrotehnike smjera računarstvo, završila sam 4 godine na FESB-u u Splitu. To kad se probudim u sred noći, znam odgovor na to pitanje. Gospodin Dabro izgleda i po danu ne zna odgovor na to pitanje. Toliko. Poziv premijera na ključan dijalog, kako ste ga doživjeli, mislite li da će u novom sezoni malo više prostora za dijalog? Pa ne smatram ga iskrenim pozivom na dijalog, što je pokazao evo odmah i kod prvog prijedloga oporbe. Nedavno, evo, zapravo prošli tjedan smo vidjeli, klub Možemo je podnio prijedlog, jedan zaključak.
na kojeg su redom odgovorili ili protiv tog zaključka, iako sami govore da ne misle ići u privatizaciju HEP-a, jeli, a odbili su prijedlog oporbe samo zato što je došao sa strane oporbe. Takvih slučajeva je bilo niz ove prošle 4 godine mandata. Evo, neka primjerom pokaže da ne misli odbijati prijedloge oporbe samo zato što dolaze sa strane oporbe i onda ćemo povjerovati u taj poziv za dijalog.